Vjetar. Donio ga vjetar jednoga dana. Jedva je bio živ. Prošao je najgore. Njegova osmora. Umivala je rosom. Ležao je na travi. Zagledan u nebo toliko dugo da je iz njega počela rasti trava. Sve rane na njemu. Svi njegovi ožiljci. Plašili su nas. Mislili smo da je pobjegao od živih i mrtvih. Zauvijek. Na rane smo mu stavljale kristal šumske moći. Što raste samo na ovom. Posljednjem drvu. Taj kristal daje snagu i riječi duše. Onih koji još imaju duše. Jednog jutra nas je pogledao, zaplakao i rekao da ostaje zauvijek ovdje i da će braniti ovu šumu na kraju svijeta dok je god živ. Postao je dobri šumski duh. Mirno! Jesi li naoružan? Ništa. Jesi li opas? Ne, nisam opasan! Ne, vi ste opasni! Ovdje su svi ludi! Tako je gusta, da iz nje izlaza nema.